Almost Believers. Slušaj ovo, glazba iz prirode, što kažeš? Joj, hvala, Broadway. Usa. Ovo sam dala izraditi posebno za tebe, draga. Kako je teško. Ej, Marko, pa gdje si bio? Bio sam tamo gdje su poletjeli, ali dosađivao sam se i došao. Što je bilo? Jesu došli Ne, Fran i nismo ih Diego? vidjeli. Možda su se izgubili. Diego. Što? Mislim da sam vidjela krokodila. A ja tigra, ali rekao sam ti da ti neće ništa, ne brini. Ha? Vidi, odlično. Francesca. Što? Pa ne, to je za Violetin poklon. Znam, ali treba mi, molim te. Zbog čega? Pa jer se moram uvjeriti da ne idemo u krug. Moram znati da se nismo izgubili, u redu? Uostalom, prema položaju sunca mislim da je sjever prema tamo. Što ti misliš? Mislim da nisam bila dovoljno u prirodi kao dijete. Svačam. Jesam ti rekla da je moj tata fanatik za kampiranje? Da. Zapravo Za ne. Nisi mi to rekla. Je, ali Da. ja nisam. Nikad nisam mogla podnijeti ubote komaraca. I još uz to obavljati nuždu u prirodi, razumiš? Zašto to govoriš? Što to govorim? Ne znam. Dobro. Da je Marko recimo ovdje, Što? onda bi imali njegov mobitel, ali ne, on je htio ostati pričati i ko zna s kim. Znaš ti koga je nazvao? Ne znam, svoju obitelj, valjda. Da, može biti. Ma svejedno je čudan je, zar ne? Čudno se ponaša prema svima, Francesca. Ne samo prema tebi. To govoriš jer si mu prijatelj. Naravno, zbog toga. I zato što znam koliko te voli. Shvaćaš? Jesi siguran? Siguran sam. Još malo dalje, Natalija, prema tamo. Joj, evo ga! Joj, ne, izgubila sam ga. Nema ga. Jesam li ja jedina koja nema signala ili ga i vi nemate? Društvo, danas je najsretniji dan u mom životu. Hvala vam. Da, i najgori dan u mom životu. A tko je tebe išta pitao, ludnica? Ja isto imam pravo reći ono što osjećam, Kamila. Ajde, idemo Daj, dalje smiri tražiti se. signal. Okej. Kreni prema tamo. Društvo. Slušaj, to su oni. Idemo, da, to su su oni. ptice, Sigurno. Francesca. Ajde. Društvo, sve spremno. Jeste vi spremni za izvedbu? Da. Kakvu izvedbu? To je izrađenje. Zar nije bolje da pričekamo Fran i Dijega, zar ne? Dilu! Sretan rođendan, moj draga! Sve najbolje. Hvala! Društvo, hvala vam svima što ste dio ovog velikog iznenađenja. Ovo je najsretniji rođendan u mom životu. Dobro, čekaj, nedostojno najbolje.